Pa prvenstveno zato što me se jako poštuje, kako mene, tako i moje kolege u razredu, odnosno u cijeloj školi. Samim time mogu iskazati ono što zapravo jesam, svoju kreativnost kroz rad, također neke svoje talente. U biti sve ono što znam, a nisam mogla iskazati u osnovnoj školi. Pa najviše volim zapravo raditi u praktikumu kad smo, jer tamo mogu onda iskazati sve više svoju kreativnost, samim time dodatno uvježbati ono što znam, na primjer kovrčanje, ravnanje, fen frizura, masiranje vlasišta ili samo pranje kose, ali samim time volim i teoretski dio, jer tako mogu još više naučiti, na primjer, o samoj kosi, što je potrebno za njenu njegu, što je najkvalitetnije, a na praksi najviše volim zapravo masiranje vlasišta, pranje kose, fen frizura. Frizerka biti dobro zato što prvenstveno uljepšavamo osobu, to jest možemo reći čovječanstvo. Samim time poboljšavamo njihovo samopouzdanje, osjećaju se vrijednima jer mogu biti lijepi, samim time vježbamo svoju komunikaciju jer smo konstantno u razgovoru sa raznim osobama. I preporučala bi da upišu frizerke zato što time mogu iskazati svoju kreativnost, samim time u kontaktu su sa osobama, dok na primjer u nekim pojedinim zanimanjima se to ne može jer imaju šablonu po kojoj se treba raditi.